Pozdrav svima i dobrodošli u Reels, bonus priče Reditelj podcasta. Uživajte u Reelsima, kratkim pričama gdje ste vi moji gosti i dajete svoje mišljenje u komentare. Pa da počnemo. Jesam li asshole? Jer sam odbio piti financijska potpora svojoj sestri kada je odlučila postati samohrana majka. Ja, 32 godine muško, imam sestru Emily, 34 žensko, koja je uvijek željela biti majka, ali nije uspjela naći pravog partnera. Nakon godina čekanja predložio sam da razmisli o IVF procesu i nađe kliniku. Svidjela joj se ideja i odlučila se na to. Emily je financijski dobro situirana i može si priuštiti IVF, ali to znači da mora prištediti na svojoj udobnosti i luksuzu kroz dalju budućnost. Prije 2 mjeseca, nakon 4. runde tretmana, zatrudnila je. Cijela obitelj je jako sretna zbog nje. Nije očekivala da će trebati toliko puno rundi tretmana, tako da je račun bio veći nego za što se pripremala. Ima dovoljno novca za život, ali ne i posebno udoban život. Pitala je našu obitelj za pomoć, kako ne bi morala napraviti još više rezova u budžetu. Naši roditelji su u mirovini i žive na određenom prihodu, tako da ne mogu puno pridonijeti. Što znači da ja ispadam kao njen glavni izvor potencijalne financijske pomoći. Prošli mi tjedan Emily posjela i pitala za novce. Nemam ništa protiv ljudi koji odluče biti samohrani roditelji ako si to mogu priuštiti, ali ne bih rekao da je fair pitati nekoga drugoga da financira tako osobni izbor, pogotovo kada su u pitanju dugoročne financijske obveze. Imam ženu i novorođenče. Premda imam nešto viška novaca, koristimo ga kako bi naša vlastita mala obitelj živjela ugodno i štedimo za veću kuću. Trenutno živimo u jednostavnom stanu. Rekao sam joj kako nisam u mogućnosti pomoći joj oko plaćanja računa od oplodnje. Emily je bila slomljena i bijesna. Razglabala je o tome da si obitelj treba biti podrška i kako sam sebičan i pun osuda. I naši su roditelji ljuti na mene, govori da se ne ponašam kao dobar brat. Misle da bi joj trebao pomoći jer je ona dio obitelji i ovo je bio njezin san. Posebno su ljuti jer je to bila moja ideja i pomogao sam oko istraživanja. Ponudio sam pomoć Emily da kod nas večera svaku večer i živi u blizini i da koristi moj auto koji je električan, manje bi trošila na njega. Kaže da to nije ni izbliza dovoljno. Imam vlastitu obitelj na koju moram misliti i financijske ciljeve koje želim postići. Mislim da je nerazumno staviti se u tešku financijsku poziciju za nešto što je Emilyn osobni izbor, pa makar to inicijalno i predložio. Znači, jesam li asshole jer joj ne želim biti financijska potpora? Edit. Moja sestra je vlasnik kuće, malo veća od mog stana i zarađuje malo više od mene. Očito si može priuštiti podizati dijete. Iz svojih ušteđevina je platila 4. rundu IVF-a i brzo to nadoknađuje jer ništa ne troši. Ne mogu reći da ne balansira budžetom, nego jednostavno voli biti štedljiva. Također nije pristala na ponude da koristi moj auto i svaku večer večera sa mojom obitelji. IVF nije bio moj prvi prijedlog. Nije htjela posvojiti jer želi svoje biološko dijete. Nisam bio uključen u njene tretmane i konzultacije vezane za njih i ne slažem se s njenom odlukom. Pomogao sam u istraživanju jer sam htio biti dobar brat. Ja mislim da joj on nije apsolutno ništa dužan. On ima svoju obitelj na koju mora misliti koliko god. Jasno mi je, ne želi slomiti srce svojim roditeljima time što ne želi pomoći sestri, ali to je njezino dijete. Ona se odlučila za taj život. Eto, po meni nema nikakve osnove zašto bi on trebao njoj pomagati financijski. Makar joj je ponudio dosta, ali eto, ona se ne želi odreći luksuza i to je njen problem. Imati dijete je skupo. To jednostavno ona mora shvatiti. A što ti misliš? Napiši u komentare. Ako nisi subscribe, like, zvončiko da ne propustiš sljedeću epizodu podcasta ili Reels priču. Također, skoči do Reddita, na Redditel subreddit i za početak samo klik na join, jer smo zajednica koja raste i svaki član je dobrodošao. Stay tuned i peace out.